Nekoć davno, davno, prije samoga vremena, postojao je samo beskonačan prostor. Ni taman, ni svjetao. I taman i svjetao. Te na dnu crna sila tmine i duh vječnosti koji je lebdio nad njima. I sanjao, snivao snove vjekovima. Iz tih snova rodila se jedna mala majušna želja. A kako su snovi rasli, tako je rasla i ona želja da se ti snovi obistine, da dobiju svoje obrise, da se kreću, da lete. I kako je sanjao, tako se i probudio. Ona želja ga je probudila. Otvorio je oči, iz njih je izišla munja koja je razdijelila onu tminu od svjetla. Iz te tmine rodio se Črnobog koji je sakrio svu strah i boli u svojoj biti. A iz onoga svjetla rodio se Svjetlobog u kojemu su bili dobrota i ljubav. Stvorio je u tom trenutku Svarog jedno drvo svijeta koje je držalo nebeski svod i razdijelilo tlo. Nebeski svod je držalo u svojim krošnjama u kojima su bili dvori bogova, nebeski dvori za Svarožiće, djecu Svarugovu. Na deblu su živjeli ljudi, životinje i biljke, a u korijenju Črnobog, koji ljut zato što je dobio tako grozno mjesto, pretvorio se u zmaja i grickao ono korijenje, ne bi li srušio drvo svijeta. Ako uspije, neće više ni nas biti. Tako je nastao svijet kakav danas poznajemo. Možda bi bio drugačiji da je netko od nas sanjao.